načelniče glavnog stožera Oružanih snaga Republike Hrvatske. Sudjelujući vježbe na zemljištu Kuna 18 postrojeni su u vašu čast i spremni za pregled. Prijavak podnosi časnik odgovoran za provedbu vježbe, brigadni general Denis Tretinjak. Gospodo vojnici, dočasnici i časnici, pozdrav domovini! Pozdrav! Cilj nam je bio ovom vježbom kao uvertirom za jednu veću vježbu koju ćemo održati na jesen ove godine, prikazati nove sposobnosti Hrvatske vojske, a to znači prije svega kako smo integrirali sposobnosti helikoptera Kajova, haubica 155 i određenih aktivnosti u smislu obavještajnog djelovanja na bojnom polju. I ja sam izuzetno zadovoljan s onim što sam vidio, kako i na koji način su naši ljudi, kao naša zaista najveća vrijednost, vrlo brzo uspjeli svladati sve ono što je potrebito. Danas je ovdje Hrvatska kopnena vojska pokazala niz novih sposobnosti, integraciju tih sposobnosti, a ono što najinteresantnije, pokazala je združeno djelovanje kopnene komponente i zračne komponente uz potporu postrojbi, znači borbene servise i potpore, uz potporu postrojbi za podještvo za potpore. U zadnjih 7 dana naporno smo radili kako bismo uspjeli integrirati sve ove borbene funkcije u jednu smislenu cjelinu i prikazati u principu sposobnosti Hrvatske kopnene vojske sa svim ovim novim platformama koje imamo, uključujući i naše ljude koji su u svakom slučaju u prvom planu sa svojim sposobnostima.